Novi europski propisi stižu u pravi čas jer je pošast zloupotrebe novih psihoaktivnih tvari uzela maha u Hrvatskoj i Europskoj uniji. Značajno se ubrzava vrijeme potrebno za identifikaciju, procjenu rizika i zabranu tih droga. Informacije o novim opasnostima će državama članicama biti odmah dostupne u Europskom sustavu za brzo upozoravanje. To je ključno jer kemičari u službi dilera i profitera proizvode nove molekule brže nego što ih Europska unija i države stignu zabraniti. Nadalje, proširila se definicija pojma droga kako bi uključivala nove spojeve koji se pojavljuju na tržištu, a dosad su se često provlačili kroz rupe u zakonu. Neki od spojeva koji su na tržištu su izrazito jaki i mogu izazvati posljedice poput povišenog tlaka, paranoje, psihoze, mučnine, napadaja i u nekim slučajevima i smrti. Najteže posljedice se događaju jer se aktivna tvar tijekom miješanja i sušenja nepravilno rasporedi po proizvodu. Na primjer, u Kini koriste miješalice za beton kako bi proizvodili te spojeve. Uslijed toga, neka pakiranja su višestruko jača i štetnija od uobičajenih. To je zapravo lutrija s nesretnim dobitnikom. Mladi su ciljana skupina konzumenata i kao takvi trpe najviše štete od konzumacije. Diljem Europe su registrirani smrtni slučajevi, a svako malo u crnoj kronici čitamo o predoziranjima u Hrvatskoj. Nažalost, istraživanja pokazuju da hrvatski tinejdžeri u odnosu na prosjek Europske unije značajno više konzumiraju nove psihoaktivne tvari. Argument da na tim osvježivačima prostora piše da nisu za konzumaciju je krajnje hladan i licemjeran. Trgovci koji te proizvode prodaju vrlo dobro znaju da se oni ne koriste za osvježivanje prostora, već za drogiranje. S obzirom da je Europska unija postrožila propise, apeliram na pravosuđe, policiju i druga relevantna tijela da iskoriste nove ovlasti i proceduru i stanu na kraj onima koji profitiraju trujući djecu.